Naravno da je to trebalo pratiti isto tako i investicije u jačanje kapaciteta čistoće. I u tom smislu, kad govorimo o rastu broja operativnih radnika, mi smo prije godinu dana rekli da ćemo povećati broj operativnih radnika u čistoći za oko 200. Isto tako smo imali i ciljeve vezane za Zagrebačke ceste i Zrinjevac i taj cilj smo i ostvarili. Znači, ovo je neto povećanje operativnih radnika. Naravno, da dio operativnih radnika da otkaz, ode u mirovinu i tako dalje. Ovo je neto povećanje, znači kad gledamo sva zapošljavanja, znači doslovce koliko su se povećao broj operativnih radnika u čistoći, ako gledamo znači, u ove dvije godine, znači od kada je uveden model, znači od listopada 22. godine do danas, povećao se taj broj radnika operativnih za 209. Znači od 1.10.22. je bilo 1769 radnika, a 23.9.24. godine 1978 radnika je sada. I dalje nastavljamo povećavati taj broj, zapošljavati, cijelo vrijeme imamo natječaje otvorene i dalje zapošljavamo nove operativne radnike da povećavamo te kapacitete.